Pozdrav, ovo je kratki video tutorial za one koji još ne znaju kako staviti i promijeniti HUD u Team Fortressu. Dakle, promijeniti user interface, sučelje koje vidite na ekranu, koliko imate municije, koliko imate zdravlja i sve ostale informacije na ekranu u igri. Sve se to može izmijeniti i napraviti kako vama odgovara, i boje i ostalo. Već imate na internetu gotove pakete za skinuti koje morate samo onda staviti u vaš Steam folder, to ću vam sad pokazati. Ja osobno koristim Garmin HUD i link će biti dole ispod videa. Samo skinete, tu ima ikonica, to jest piše za skidanje, to skinete, kad ste skinuli stavite negdje na desktop ili jednostavno otvorite. Sad ću vam se pokazati taj jedan folder koji unutra ima HUDs i screenshots. Ovo je jako zgodno što ima screenshot jer on vam već pokazuje kako koji njegov HUD izgleda u biti. Tako da evo vidite da 4MP izgleda ovako sa ovim velikim brojevima. Moja verzija je TF2 verzija, možemo sad pogledati da je to ovakav HUD kao što ja imam u videima. Dakle, mi ćemo sada TF2 verziju naći ovdje, to je taj folder, imamo resource i scripts i naravno readme tekst, ako razumijete engleski slobodno pročitajte. Dakle, kaže da idemo u Steam folder, Steam apps i vaš account name, dakle kako se vi zovete na Steamu, Team Fortress 2 i TF folder, pa hajmo mi to pronaći. Dakle, ja sam već otišla u local disk, u program files, moj je 86 bitni, ovisno o tome gdje vam se instalirao Steam. U Steam i onda Steam apps nađemo. Vaš Steam username, ja sam ovdje preimenovala da se ne vidi moj Steam username, makar to nije baš neka velika tajna. Dakle, vaš Steam username Marko, Petar, Ivan, kako god se zovete na Steamu, Team Fortress 2, TF, i ovdje ćemo već vidjeti da imamo resource i scripts folder, pa vi u biti samo trebate povući te skripte u TF2 folder. Kaže da li želimo spojiti ta dva foldera, da želimo, i želimo sve move and replace. To smo script stavili, sad resource, isto stvar. Kad nas pita da li želimo spojiti, yes, i želimo da se pomaknu i zamijene ti fajlovi, želimo opet spojiti i to je to. Vi ste sada instalirali HUD, kada pokrenete igru vidjet ćete da vam je drugačiji HUD. Još jedna napomena, pošto ovaj HUD mijenja kako izgleda chat u igri, postoji stvar da možete chat promijeniti gdje vam stoji na ekranu, lijevo gore, lijevo dole, desno gore, desno dole, gdje god želite, pa u biti idemo na UI i nađemo basechat.res, imamo opciju da otvorimo sa nekim programom, meni je to Notepad++, pa ovdje imamo HUD chat, X pozicija, Y pozicija, koliko je širok, koliko je visok, pa evo možemo ovdje staviti da je pozicija Y pozicija 360, to je donji lijevi kut na ekranu. Evo, to vam je samo ako ćete instalirati isti HUD kao ja i ne želite imati chat gore lijevo, stavite Y poziciju 360 i naravno spremite izmjene koje ste napravili. To je to za ovaj tutorial i vidimo se idući put sa nekim gameplayem iz Team Fortressa. Pozdrav svima!